počeli smo, mi smo sad na zemljanim radovima, za sada nas služi dobro vrijeme. Drago mi je što danas imamo obilasku, vidimo jedan kontinuitet ulaganja od 2018. godine i u pravilu ovo što smo i dugo vremena iščekivali, to su dva hangara, jedan koji je pri završetku, ovaj manji parkirni, kako ga mi zovemo, gdje nedostaje još samo vrata i mislim da će ono biti gotovo sve do sredine, mislim, traja ožujka prema riječima izvođača, ali isto tako vidimo da se počeo ovaj isto tako dugo očekivani veliki radionički hangar koji očekujemo da će biti gotov do konca godine. Hangari su prema planu, ono što imamo s obzirom na Zakon o javnoj nabavi, postupak provođenja javne nabave. Neke smo postupke morali ponoviti, neke su odgađali jedno vrijeme, ali ono što je najbitnije, nakon što su ugovori zaključeni, dinamika ima svoje radove i svoje mogu reći da sam zadovoljan kako se izvršavaju, ali isto tako i prema riječima zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, zadovoljan sa ulaganjem u lokaciju koja je praktički do 2018. godine bila čak i napuštena, odnosno neperspektivna, i na taj način pokazujemo da uistinu na ovoj lokaciji želimo dalje ulagati. Smisao daljnjeg ulaganja prije svega očitovat će se u daljnjoj nabavci Black Hawk helikoptera, za koje evo i dalje u našim razgovorima sa partnerima, saveznicima, tražimo rješenje za financiranje i vjerujem da će hrvatska javnost kada bude upoznata sa detaljima, kada oni budu u takav način i službeni, biti zadovoljna s onim na koji način se radi u Ministarstvu obrane, u suradnji sa naravno glavnim stožerom Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom, gdje pokazujemo jasna ulaganja ne samo u helikopter, odnosno u zamjenu ovo što je sovjetske proizvodnje, nego isto tako u investicije koje će se paralelno događati vezano za implementaciju projekta višenamjenskog borbenog aviona i također infrastrukturu koja treba pratiti takve projekte.